Evo sada naše posvjetljene situacije furnira. Ovo je posvjetljeno mješavinom bijele original, zatim cream i unutra ima, vjerovali ili ne, Arles žute nijanse, ali ne toliko koliko cream i bijele, upravo radi ovog lifta boje, znači na svjetlije. Ja sam prezadovoljan, sad kad je to potpuno suho, preko noći se sušilo, ja ću to zaštititi jednim slojem laka, da zaključam ovu svjetlinu, kako mi novi nanos, ove tople, ja bih rekao završne, nadam se, boje i nijanse ne bi povlačio ovu bijelu hladnu za sobom. Tako da evo, prilično sam zadovoljan i evo sad kad se ovako pogleda, sad su se već izgubile ove linije između ovog, da tako kažem, kirurški ubačenog dijela. Tako da evo, možete vidjeti ovako. Evo. To će naravno u sljedećim slojevima, kojih očekujem da će biti vjerojatno 2, možda 3, se još više izgubiti i još više, puno više se izblendati, utopiti. I utopliti, jer to je ono što moram.